Kruno Plaščević je s nama, on živi u Hamburgu i ima jedna zanimljivost. Kruno, vi ste pokretač i administrator, je li to jedina grupa na Facebooku koja se bavi Hrvatima u Hamburgu? Dobar dan, prije svega svima u Hrvatskoj i dalje. Ne, Hrvati u Hamburgu i okolici je jedna grupa, to je jedna od najstarijih grupa. Imamo još jednu Hrvati u Hamburgu koja nije toliko aktivna kao ova. Ova je grupa u biti najaktivnija od svih. Vidjeli smo jedan vaš zanimljiv status, odnosi se na navijače, odnosno na fan zonu ili na okupljanje navijača vezano za ovu utakmicu s Albanijom. Evo, tu je spomenuti HNS, da nije imao baš sluha za vas tu navijače iz Hamburga. Nažalost, fan zone službene od HNS-a nema. To je direktiva bila UEFA, nešto se nisu složili, nemam pojma. Uglavnom nismo ulazili u taj dio, zašto, kako, organizirali smo se sami. Gdje će se gledati onda utakmice, jel znate? Ko nema karata, bit će fan zona kod stadiona od UEFA i bit će na 3-4 mjesta u Hamburgu. Znači imamo Adria Store, trgovina i restoran, i bit će još u dva lokala i San Pauli. Veliki pano. Koliko se otprilike očekuje navijača, odnosno koliko živi Hrvata ovdje, koliko bi ih trebalo doći? Imate neku informaciju ovako grubo? Evidencijom Hrvata, koliko ima u Hamburgu, negdje preko 10.000 ima, ali mislim da bi konzulat za to mogao dati točni odgovor. Očekuje se isto koji u Berlinu. Biće navala i to velika. S obzirom da ovdje ima i puno Albanaca, a navijaju i za Hrvatsku i za Albaniju. Evo malo možda o samoj utakmici protiv Španjolaca, ukratko, kako ste vi vidjeli tu utakmicu? Pa ništa, evo. Kritizirati igrače, hoćemo Dalića ili nećemo nikoga? Nećemo niko kritizirati, mislim, ono, gledali smo svi utakmicu, vidjeli smo neke stvari koje baš nisu u redu, okej. Okay. Dalić je pokazao svoje, vjerujemo da zna, ne sumnjamo niti u njega, niti u igrače, vjerujemo u prolaz. Znači očekujete dobru igru? Očekujemo dobru igru i pobjedu protiv Albanaca, a i s Talijanima bi mogli isto dobro odigrati. Kakav je vaš status što se tiče karata, idete na utakmicu, ne idete? Ne idem na utakmicu, radit ću. U fan zoni. A dobro, evo, neko mora i raditi za utakmicu. Okej. Okay. I još samo za kraj, evo ga, kakav je život općenito u Hamburgu, evo, vi ste već dugo tu. Hamburg, radite, kako radite, kako živite? Hamburg je jako lijepi grad, to je prvenstveno, ako nekog baš ono zanima, ispod 5 dana nek ne dolazi, ko turista, jer 5 dana je ništa, zadovoljni smo. Dobro, kad se tiče plaća, sve ok, funkcioniramo jako dobro. Dobro, ja, hvala. Puno i sretno. Hvala vama.